Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus: Slavim te, Oče, Gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve meni predao Otac moj, i nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin, i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni svi vi izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga majko Biljana, dragi oče Željko, dragi brate Kristijane, ožalošćena obitelji, rodbino, dragi prijatelji, poznanici, svi oni koji ste odlučili danas doći oprostiti se od našeg Antonija. Nitko se ovome nije nadao. Ni najveći pesimisti nisu pomišljali da ćemo se od mladog čovjeka morati opraštati, niti 2 tjedna od njegovog 18. rođendana. Trenutak koji izaziva mnoštvo pitanja na koje nećemo naći odgovore. Trenutak u kojem naše molitve neće dobiti željeni ishod. Trenutak koji moramo patiti i nastaviti živjeti, kako god to znali i umjeli. Trenutak, draga ožalošćena obitelji, je trenutak u kojem je Bog s vama, u kojem vas Bog grli, u kojem vam Bog želi dati utjehu u vjeri. Ali, dragi brate i sestro, ovdje prisutni, pogođen ovom iznenadnom, tužnom vijesti, mi koji smo došli oprostiti se od tijela našeg dragog pokojnika, moramo nešto i naučiti. Crkva nas poučava da sprovod nije samo oproštaj od pokojnika, nego istovremeno i poruka živome. Mi za pokojnika možemo moliti, možemo ga misnom žrtvom čistiti, možemo za njega svijeću paliti, lumin, ali od njegovog života, a posebice njegove smrti, moramo nešto ponijeti. Moramo nešto naučiti. Kako se obilježavaju važne, bolne, iznenadne smrti, posebice dragih ljudi? Ljudi traže načina kako to učiniti. Netko će staviti na mjesto pogibije svijeću. Netko će staviti ploču. Netko će staviti cvijet i na taj način ostaviti spomen. Netko će možda dati prijedlog da se po pokojniku nazove ulica, škola, sportska dvorana, svlačionica, razred. U nekim iznenadnim, tužnim oproštajima i smrtima stvorila se inicijativa da se, ako je neko umro od teške bolesti, potakne istraživanje tražeći lijeka toj bolesti da netko drugi više ne umre.
na takav način. Pojedini sportski klubovi znaju umiroviti dres sa brojem tog mladića i djevojke koji je nosio. Imamo mnogo ideja kako obilježiti spomen našeg dragog Antonija, ali hrabro ću vas zamoliti, nemojte ništa od toga činiti, jer od toga zbilja nema nikakve koristi. Svijeća će se ugasiti, jednog dana će ploča izgubiti značenje, ruža će uvenuti. Netko ko uđe u svlačionicu pitat će se, a čija je ovo ploča, čije je ovo ime? Netko će možda baš u tom klubu htjeti nositi dres sa tim brojem i onda će se stvoriti problem jedne vrijednosti u neko vrijeme koja izgubi svoje značenje. Zato kažem hrabro ovo govorim, jer ovo je nešto što nitko od nas ne bi niti želio pomisliti. Jer mi želimo zapamtiti dragog pokojnika, ili kako su mnogi rekli, našeg anđela. Stoga želio bi u ovom trenutku zamoliti za jedan prijedlog. Način kako ćemo obilježiti značenje vrijednosti života našeg pokojnika. I vjerujem da bi nam i Bog u tome dao podršku. Svi koji smo zalijepili njegovu sliku na naš status, tu istu sliku pretvorimo u naljepnicu i stavimo je u svoj auto. Kada se jedan sportaš usred utakmice smrtno ozlijedio, onda su rekli popravit ćemo na samom igralištu takav nedostatak da više nitko drugi ne pogine. Stoga bi vas zamolio, draga mladosti, uzmite sliku ovog anđela i zalijepite u svoj auto. Da svaki put kad sjednete u to auto, bilo gdje išli, prvo vidite njegovu sliku. I sjetite se ovog trenutka. Ovog trenutka po kojem bi možda mogao biti jedinstven. Zamolio bi opet hrabro i vjerujem da bi me obitelj u tome i podržala, da smrt ovog pokojnika na ovaj način bude posljednja u našem kraju, u našem gradu, u našoj župi. Da ova bolna smrt i ovaj bolni oproštaj bude posljednji, da se to više ne događa. Da svatko tko želi na bilo kakav način živjeti svoju mladost, sjeti se pokojnog Antonija i da zbog njega živi i da zbog njega čini velike stvari. Vjerujem da bi na taj način i Gospodin zadovoljno nad nama kliktao i radovao se našem životu, našoj vrijednosti, našoj snazi. Jer siguran sam da ovo nije prvi ovakav oproštaj. I tu je bol što se takvi oproštaji ponavljaju. To je bol u kojem majka suznih očiju prazno gleda tražeći sina, a otac i brat se pitaju jesu li mogli učiniti drugačije. Ovo je trenutak izazova, brate i sestro, mladiću, djevojko, u kojem svatko od nas može izazvati zbilja sudbinu na pravi način, ispravan način, Božji način, vrijedan način. Nek nas po pokojnom Antoniju pamti svijet kao dobre sportaše, kao dobre ljude, kao dobre anđele, kao dobre vrijednosti. Vjerujem da bi na takav način barem malo bilo lakše ovoj ožalošćenoj obitelji. Lakše podnijeti ovu bol tihog rastanka.
Brate i sestro, opraštaj od pokojnika, ponavljam, nije samo trenutak plača, nego trenutak u kojem se trebamo trznuti i krenuti dalje. Gospodin je uz nas. Gospodin nas grli. Gospodin nas potiče i ohrabruje na prave stvari, na velike stvari, na velike vrijednosti. Tužno je gledati danas masu svijeta ovdje oko tijela našeg pokojnika. Puno bi bilo ljepše promatrati istu masu na njegovoj nogometnoj utakmici ili na nizu drugih pozitivnih stvari po kojim ćemo ga pamtiti. Stoga, bilo bi lijepo kada bi ohrabreni počeli mijenjati neke svoje navike, počeli mijenjati neke svoje pomisli, počeli mijenjati nešto što nam u određenom trenutku teško pada. U žalošćenoj obitelji, draga majko Biljana, dragi oče Željko, dragi brate Kristijane, u svoje osobno ime kao ime čitave naše župne zajednice izražavam iskrenu kršćansku sućut. S vjerom da ovo nije konačni rastanak, nego privremeni. Do onog trenutka kada ćemo ga ponovno doživjeti u krilu Božjemu. Počivao u miru Božjemu. Amen.